Dobrodošli počinju vijesti. Vodostaj Drave i dalje opada. Iako su prognoze za današnje jutro trebali biti nešto manji pad, ipak je iznenadio podatak da je u 7 sati zabilježen vodostaj Drave kod Osijeka tek 6 cm iznad povijesnog minimuma, odnosno rekordno niskih minus 168 cm iz rujna 2003. Posljedica je to dugotrajne suše koja pogađa cijelu Europu. Kupači na Dravi ističu kako je na nekim dijelovima pličak i 10 metara od obale, a mnogi kažu da je neobično topla voda rijeci koja stoga i ne predstavlja neko osvježenje. Ako se obistine vremenske prognoze, to bi se možda moglo mijenjati ovoga vikenda kada se najavljuju oborine u Hrvatskoj i drugdje. One su potrebne i zbog iznimno niskih podzemnih voda, posljedica čega je nerijetko i sušenje starih stabala i drugog zelenila. Od 5. rujna poslovni subjekti obvezni su iskazivati dvojne cijene u kunama i eurima. Priprema je to građana za uvođenje eura kao službene valute u Hrvatskoj u siječnju 2023. Kako bi se spriječila anomalije, Udruga za zaštitu potrošača uskoro kreće s projektom Tajni kupac za zaštitu potrošača u procesu uvođenja eura u Hrvatskoj. Provjeravat će jesu li iskazane cijene dvojne i jesu li točne. Cijene se zbog eura ne bi trebale ni povećavati, no mnogi su trgovci digli svoje cijene u kunama kako bi kasnije lakše zaokruživali cijene. Vlada je pozvala trgovce da poštuju etički kodeks pouzdane zamjene valuta, u što mnogi kupci međutim sumnjaju. Kao i zadnjih godina i ovog su ljeta Osijek i njegova sportska obitelj domaćini najboljim hrvatskim odbojkaškim reprezentacijama tijekom priprema i natjecanja. U gradskoj upravi izaslanstvo Hrvatskog odbojkaškog saveza primili su osječki gradonačelnik Ivan Radić i zamjenik Dragan Vulin. Nakon što je muška reprezentacija upravo u Osijeku zaključila svoj dio kvalifikacijskog ciklusa za Europsko prvenstvo 23. sada se u Osječkom gradskom vrtu pripremaju odbojkašice. One će u nedjelju 21. kolovoza ovdje otvoriti svoj kvalifikacijski niz za Europsko prvenstvo iduće godine, dočekujući selekciju Farskih otoka. Gradonačelniku Ivanu Radiću su u prigodni poklon uručili kapetanica ženske reprezentacije Samantha Fabris i kapetan muške reprezentacije Marko Sedlaček. Na Europskom cvjećarskom prvenstvu u Poljskoj Hrvatsku će predstavljati Osječanka Suzana Lonjak. Ta je floristica u svijetu cvijeća 40 godina, a natjecanje izaziva pozitivnu tremu, kaže. Natjecanje se odvija u 6 kategorija, tek jedna je vezana uz ono na što zanimanje cvjećara prvo asocira, to je buket. Prilika je ovo, otkriva Suzana, za naučiti neke nove stvari, upoznat se s kolegama iz Europe, ostvariti kontakte. Iako je broj prijavljenih u početku bio veći, iz straha od rata u Ukrajini na natjecanju će sudjelovati predstavnici 17 zemalja. Po pitanju plasmana, naša sugrađanka nema velikih očekivanja, budući da su u konkurenciji majstori svjetskog glasa, ali priliku za odlazak na natjecanje, gdje će braniti boje Hrvatske, nikako ne bi propustila. Sport. Hrvatska muška odbojkaška reprezentacija nije uspjela u Osijeku. U 5. kolu kvalifikacijske skupine E za plasman na Europsko prvenstvo iduće godine pobijediti Grčku, koja je svojom 5. uzastopnom pobjedom rezultatom 3-1 potvrdila osvajanje prvog mjesta koje izravno vodi na završnu europsku smotru. Hrvatska je nakon nedavnog poraza u Grčkoj od 0-3 morala u Osijeku pobijediti istim rezultatom, ali su se Grci ponovno pokazali prejakim suparnikom. Pred oko 700 gledatelja u osječkoj dvorani Gradski vrt odbojkaši Grčke slavili su rezultatom 3-1 po setovima 23-25, 25-22, 25-22 i 28-26. Naša će reprezentacija u subotu 20. kolovoza morati slaviti u susretu 6. kola kvalifikacija na Cipru, te iščekivati rasplet ostalih skupina, jer na Europsko prvenstvo plasirat će se i 5 najboljih drugoplasiranih reprezentacija. Vrijeme je sutra promjenjivo i nestabilno uz mjestimičnu kišu i grmljavinu. Lokalno je moguće i nevrijeme, te obilni pljuskovi. Vjetar u unutrašnjosti slabi, umjeren zapadni i jugozapadni, popodne sjeverozapadni. Jutarnja temperatura između 17 i 22, a na krajnjem istoku dnevno od 26 do 33 Celzijeva stupnja. Toliko u vijestima, vidimo se u Dnevniku 18. Doviđenja.